Lijep pozdrav iz sunčanog Zagreba svim sudionicama i sudionicima ovog lijepog simpozija i zahvaljujem organizatoru na pozivu, evo što mogu biti isto dionikom ovdje, Schöne Grüße aus Zagreb, i zahvaljujem organizatoru što mogu ovo kratko predavanje imati i na hrvatskom jeziku. Ja vjerujem da će Ja. se moći razumjeti. Kaj bodo mi zastopim, da se snema tole? Može? Može, dobro. Moja tema je deklerikalizacija pastorala i kateheze u Republici Hrvatskoj. I upravo opet htio bih na početku i zahvaliti na svim predavanjima do sada, koji su bili jedna lijepa teološka priprema i baza za ono što ću ja možda konkretno kratko prikazati kako se provodi taj proces deklerikalizacije pastorala i kateheze u Republici Hrvatskoj. Do jačeg, sustavnijeg, možemo reći, razmišljanja o vjernicima laicima u poslanju crkve na tlu Republike Hrvatske došlo je početkom 90. godina prošloga 20. stoljeća i to s pojavom demokratskih promjena. To sve naše ex-ju, jel tako, zemlje prolazile su u tom razdoblju te demokratske promjene. Važan događaj za Republiku Hrvatsku je svakako, evo i kad možemo reći u kontekstu naše teme ovdje, i ponovno uvođenje školskog vjeronauka u školski odgojno-obrazovni sustav Republike Hrvatske. I to je bilo školske godine 1991. do, dakle, 1992. I onda su brojni vjernici laici, dakle uz svećenike, redovnike, redovnice, preuzimali tu odgovornu službu vjeroučitelja i oni je izvršavaju vjerno i do dan danas. Također tu se ne smije zaboraviti ni sudjelovanje mnogih vjernika i vjerničkih zajednica zajedno s biskupima, svećenicima, redovnicima i redovnicama u mnogim karitativnim djelatnostima i aktivnostima tijekom Domovinskog rata. Znamo da je Hrvatska bila i u ratu u tom dijelu, dakle, 90. godina, i to jako su se angažirali u pomoć stradalima i prognanima. I sve te, ali i mnoge aktivnosti nastavljene su i nakon završetka ovog rata. Početkom 90. godina, dakle 1992. možemo reći da je održan je taj prvi skup vjernika laika i gdje je sudjelovalo više vjernika laika koji su počeli na temelju Christi Fideles laici upravo razmišljati o svom većem angažmanu u pastoralu i u katehezi. Bilo je i prije demokratskih promjena, ali nije bilo toliko. Dakle, ovdje se sada počelo više razmišljati i to je, kažem, kroz jedan taj skup veliki. Bilo je i 3 godine kasnije, opet studijski dani, gdje su također vjernici laici pokušali razmišljati o svom prostoru u crkvi, dakle, u demokraciji, u društvu i u općem dobru upravo u Hrvatskoj. Bila su održana i 2 znanstvena skupa 2001. godine, dakle, na Krku, gdje je bio govor o Hrvatskom katoličkom pokretu, a onda i u Osijeku u listopadu 2001. I to, dakle, naziv simpozij vjernika laika, gdje je htio sagledati jednu cjelinu hrvatskog laikata i onda ponuditi konkretne prijedloge za poboljšanje uključivanja vjernika laika u život crkve. Isto tako ne smijemo zaboraviti djelovanje laika kada govorimo u crkvenom ozračju i biskupijske sinode. 2 su održane, to je u Đakovu koja je završena i koja je donijeta su izjave i odluke, i u mojoj nadbiskupi, dakle u Zagrebu, gdje sad još uvijek čekamo izjave i odluke našega nadbiskupa i kardinala, ali isto tako u tijeku rada te sinode i tih sinoda veliku ulogu su imali i vjernici laici, koji su također bili članovi sinoda i onda donijeli različite prijedloge. I ono što bih isto nekako tu 2012.
Hrvatska biskupska konferencija objavila je pastoralne smjernice za apostolat vjernika laika u crkvi i u društvu u Hrvatskoj pod nazivom Za život svijeta. Evo ga, to je ovako jedna pastoralne smjernice i daju se upravo članovima crkve da će one potaknuti što bolje, aktivnije uključivanje vjernika laika u njihovom poslanju, u našem narodu, u crkvi, ali isto tako i u društvu. I tu vidimo kako je sve ta teorija o laikatu i uključivanje koncilska, pokoncilska, to su putovi koji su dolazili ovdje i do nas. I unatoč tim nabrojenim aktivnostima osjeća se potreba i za daljnjim sustavnijim i organiziranijim promišljanjima o laikatu unutar crkvene stvarnosti u Republici Hrvatskoj. Ovdje bih ja tu sada zaključio, dakle samo vrlo kratko ovaj taj uvod i konkretno bih se zadržao na 5. poglavlju ovog dokumenta, pastoralne smjernice za apostolat vjernika laika u crkvi u društvu u Hrvatskoj, koji govori o crkvenim službama i što dobro se lijepo uključuje u temu i našeg simpozija i ono što sam svakako dobio. Vjernici laici također se mogu osjećati pozvanima da sa svojim pastirima surađuju u služenju crkvenoj zajednici, brinući se za njezin rast i život. Kad su u pitanju službe vjernika laika, crkva je tijekom povijesti pokazala sposobnost prilagođavanja zahtjevima i potrebama vremena. Stoga je danas potrebno, koristeći se drevnim iskustvom, tražiti one službe koje crkva treba i koje će mnogi od njezinih članova prihvatiti radi veće životnosti crkvene zajednice. Ovdje bih ja se sada zadržao samo na razini župne zajednice. Dakle, na razini župne zajednice koje su te službe, premda bi bilo lijepo isto i govoriti na razini biskupija, gdje ima jako veliko uključivanje vjernika laika, pogotovo u ordinarijate i u različita tijela, pa onda na razini biskupske konferencije, konkretno Hrvatske biskupske konferencije, a kako dolazim isto i sa fakulteta, onda isto je vidljivo gdje ima dosta i vjernika laika koji predaju različite teološke discipline na našem fakultetu. Evo, zato ćemo, kažem, na razini samo župne zajednice. Prvo koje bih htio tu spomenuti, što je svakako važno, gdje se vidi ta veliki utjecaj, ali možemo reći i sudjelovanje vjernika laika, jesu župne katehete, dakle župni katehete i vjeroučitelji u školi. Znamo, ovo što smo naglasili, da 1991. na 1992. ulazi ponovno vjeronauk u škole i gdje su uz tada svećenike, redovnike i redovnice veliku ulogu preuzimali vjernici laici. I danas zaista oni još uvijek drže većinu u našim školama, i osnovnim i srednjim školama. Vjeroučitelji laici, dakle gdje nakon stjecanja diplome iz teološkog katehetskog studija, nakon što dobiju misio kanonika, tako školski, dakle dobiju mandat od dijecezanskog biskupa, mogu oni preuzeti službu vjeroučitelja ili vjeroučiteljice u osnovnoj ili srednjoj školi. I onda svoju službu obavljaju u skladu s važećim crkvenim normama i državnim propisima. Onda sukladno ovdje, kada je bio vjeronauk uveden u škole, bilo je postavljeno pitanje, a što je sa župnom katehezom? Jer znamo da do dolaska demokracije župna kateheza odigrala je veliku ulogu i tu je zapravo bilo veliki odgoj, dakle vjerski odgoj isto mnogih generacija. I onda su hrvatski biskupi odlučili da također i župna kateheza ostaje. I zato je bilo potrebno isto pomoći u župnoj katehezi, gdje su oni koji su i završavali za vjeroučitelje, isto su tako pomagali unutar župne zajednice. Vjerujem da će sada i ovo novo pismo Antiquum Ministerium također potaknuti da se upravo služba župnog katehete drugačije možda kod nas formulira i postavi, jer sada je župni katehete koje jesu rade na volonterskom
dakle na terenskoj razini, dakle dobrovoljno, dragovoljno, nisu plaćeni za to, osim ono što svećenici ili župnici mogu dati. Dokle normalno vjeronauk u školi ko predaje ide svakako je na proračun Republike Hrvatske. Dakle, ovdje je isto važno jer pogotovo imaju dosta katehetskih skupina koje se sve više i više šire, dakle od one dobne skupine gdje su krizmanici za prvu svetu pričest i ispovjed, onda isto tako imamo druge interesne zajednice gdje također vjernici laici mogu voditi. Isto na ovom području što se tiče kateheze možemo spomenuti odgojiteljice ili odgojitelje u vjeri u predškolskim ustanovama. Ono kako što bi mi rekli tete ili stričeki u dječjim vrtićima. Dakle, to isto što je sada mogućnost da i u javnim dječjim vrtićima postoji vjerski odgoj. A onda taj vjerski odgoj treba provoditi ili provodi ona osoba koja je za to osposobljena. I onda svakako da bi neko mogao predavati i držati vjerski odgoj u javnim vrtićima, postoje i katolički vrtići, to isto mora biti ta osoba zaposlena, dakle zaposlena već proći svoju formaciju u predškolskoj ustanovi, dakle mora započeti i onda ima jednogodišnju program teološkog doškolovanja koje je na našim fakultetima. Zagrebu, Splitu, ima tako u Đakovu i Rijeci. I onda normalno nakon toga sve ovisi o direktoru, dakle direktoru ili direktorici, ravnatelju ili ravnateljici vrtića, hoće li omogućiti roditeljima vjersku grupu. Ali zato i te naše odgojiteljice, znam kada sam u formaciji, itekako žele onda pomoći i u župnoj zajednici, gdje onda i u župnoj zajednici mogu osnovati zajedno sa župnikom katehetsku skupinu za predškolsku ustanovu, dakle za predškolce. Dakle, tu je isto važno. Vidimo tu na katehezi na području gdje dosta vjernici i laici su preuzeli. Ovdje kod nas možda se javlja mali strah, dakle mali strah, ali nije toliko, a da ne bi možda vjernici i laici preuzeli većinu, dakle sve skoro kateheza, a župnici i svećenici se malo povukli. Dakle, povukli iz katehetskog djelovanja. Dakle, neće to se dogoditi, ali ipak vidimo da dosta vjernika laika surađuje i kažemo u župama, ali također, evo kaže, glavninu vjeronauka u školi, oni to preuzimaju na svoja leđa. Evo tu, sljedeća služba koja je lektor. Dakle, imamo čitače. Dakle, čitače u crkvi i prije ovog sada što je doneseno nedavno o službi čitača i kod nas su i muškarci i žene također čitali u crkvi i oni se mogu isto po bogoslužnom obredu postaviti u službu lektora ili čitača i oni mogu obavljati tu službu. Dakle, i prije nego što je došao ovaj dokument stavljeno. Sljedeća služba je akolit. Dakle, akolit koji se može za stalno postaviti i to prema propisanim bogoslužnim obredima, onda povjeriti upravo tim izabranim laicima kako bi pomogli svećeniku ili đakonu kod oltara. Znamo što akolit, jel tako, sve radi. Ali, evo, oču hvala, još imam tu. Dakle, onda imamo tu izvanrednog služitelja pričesti, koji, kod nas je to zapravo uzeo ulogu izvanrednog služitelja akolite, dakle gdje je izvanredni služitelj pričesti za određeno razdoblje, ali kod nas je zapravo on trajno. Ne trebam govoriti o ministrantu, postoje tu pjevači, članovi crkvenog pjevačkog zbora, orguljaši, zborovođe koji su većinom sada vjernici laici. Prije su bile to časne sestre redovnice, pogotovo zborovođe ili orguljaše, ali sada kako ima manje, onda većinom vjernici i laici koji su završili ili muzičku akademiju ili osnovnu srednju školu, ali također institut za crkvenu glazbu koji je kod nas. Imamo tu pastoralni animator koji može itekako pomoći u animiranju pastoralnog djelovanja i ono što je vrlo važno, vijećnik
dakle, član župnog pastoralnog i župnog ekonomskog vijeća, koji ima savjetodavni glas, gdje se isto i njihovi glasovi mogu dakle, čuti u različitim, možemo, planiranju, programiranju cjelokupnog života unutar župne zajednice. I onda još jedna služba koja je tu kod nas isto prihvaćena, a to je službenik, dakle službenik u župnom uredu, gdje imamo vjernika laika koji je u župnom uredu, koji može imati određenu teološku ili dakle, drugu teološku formaciju, ali isto tako, ako i nemaju, pokušavat će se isto održavati i ta formacija i organizirati formacija za te službenike. Eto, vrlo kratko sam to prikazao koje može biti još službi, ali kažem, evo, to je na ovoj razini župne zajednice. Veliku ulogu ima i nadbiskupijski pastoralni institut ovdje kod nas u Zagrebu, koje brine za formaciju ovih određenih služba od strane same nadbiskupije ili biskupije. Hvala vam lijepa.